Što se tiče toga, mislim da svaki građan bi trebao za sebe osjetiti da li treba ići u Vukovar ili ne. No, kad ste me već pitali za tu temu, ja ću sada reći malo duže o toj temi, iako nam je tema naravno vezana za proračun. Naime, što se tiče samoga Vukovara i svega, ja bih svakome ovdje tu u prostoriji predložio da posluša predavanje od profesionalnih vojnika koji su predvodili proboj iz samoga Vukovara, gospodina Arbanasa i gospodina Anđelića, koji inače ima nadimak sa ratišta doktor, a moram priznati da kad sam ih slušao, da ja nisam čuo ništa vezano ni za mržnju, niti za bilo što drugo, a pazite, ljudi su vidjeli sve i svašta, na koncu da poslušamo njih i onda da se odlučimo bilo koji drugi dan isto tako doći u Vukovar. Ja osobno smatram da Vukovarcima znači, naravno, kad ih se posjeti, ali nekad ih se posjeti više radi nekakvog politiziranja, radi nekakvog šoa, da opalimo neki selfie blizu vodotornja i ne znam više čega, jer ti ljudi žive i ostatak godine tamo. Također, moj apel tu prema vama medijima, ja zadnjih dana čitam puno negative, baš vezano za Vukovar, a imate puno pozitivnih priča. Evo, prošloga tjedna smo imali priču koja je vezana i za migrante, legalne i ilegalne. Ja ću vam sad spomenuti čovjeka koji je, nažalost, pokojni, a bio je divan čovjek, gospodin Radan Žukadar, koji je legalni migrant, koji je kao student iz Sirije došao u Hrvatsku. Čovjek je napravio tvornicu i u Vukovaru i u Svetoj Nedelji. Znači, vjerojatno koristite, dobro, neću sada reklamirati te neke proizvode, to možemo eventualno poslije popričati s obzirom na broj kamera, ali sigurno koristite te farmaceutske proizvode, a s druge strane, Vukovar treba oživjeti gospodarski. Znači, sva ova prepucavanja, sve ove nekakve stvari treba ostaviti ipak, ajmo reći, i povjesničarima u jednu ruku, a s druge strane to podgrijavanje priča cijelo vrijeme, znači, gdje ćemo se mi boriti, gdje ćemo se mi prepucavati, koji imamo kako znakovlje i slično. Imate točno ispraćaj kako je to bilo. Evo, gospodin Bajs je isto bio branitelj. Može vam i on reći isto tako što su oni razmišljali na ratištu. Šta mislite, da su oni govorili između sebe u rovu dok su, ne znam, granate padale, kako će se pozdravljati ili ne znam, ili koje boje kože ili ko ima kakva krvna zrnca. Ja znam čovjeka koji je primjerice bio snajperista u Vukovaru, znači čovjek je srpske nacionalnosti, ali se borio za Hrvatsku vojsku. Znači, ništa nije crno-bijelo bilo u Domovinskom ratu i treba jednostavno te nekakve stare rane zacijeliti, treba naučiti iz tog iskustva i treba naravno graditi Vukovar i Hrvatsku dalje. Stoga osobno ja neću nikoga siliti, niti mu reći da je manje ili više veliki Hrvat ako tamo ne ode, a isto tako ću pohvaliti ako i ode, ja ću osobno poslati na anonimnu adresu određenu svotu novaca koja neće biti možda nekakva bijesna, ali mislim da ću s time puno više pomoći tim ljudima koji žive danas u Vukovaru i koji i ostalih 364 dana, osim 18.11. tamo žive i realno pokušavaju preživljavati. Jer nije im ista situacija živjeti u Zagrebu ili u Vukovaru. Hvala.